politizaciju. Mi smo sad upravo u vojnoj bazi. Sad ću vam reći dakle. Zbog čega ste nas danas zvali? Zašto ste došli? Zato što 30 godina Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Zadnji puta sam rekao da novinari neće ići unutra jer nisam bio siguran kakve ludorije u stanju izvesti ministar. Među vremenu se smirio, pobjegao, nema pravda. Ne usudi se doći. Zato što se vjerojatno radi na njegovoj smjeni. To je moja pretpostavka. Pa što to nije potpuno jasno. Dakle, nije se radilo o ovoj vrsti izjave, nego se radilo o tome da tijekom same ceremonije ne dođe do nečega za što ne želim da novinari. Ali nije došlo. Ministar je zadnji tren odlučio da neće doći u Našice. To mi je sve savršeno jasno tako. Dakle, dok se ne vrati Burčula u službu, to moram ponavljati, dakle, zapovjednika počasno zaštitne bojne, i dok se ne prestane maltretirati admirala Hranja i prijetiti nekakvim inspekcijama koje nemaju nikakvu nadležnost, to će biti do daljnjeg ovako. Dakle, neće ni primirisati. Kako sad počasno zaštitna vojna funkcionira bez brigadira Burčula? Na zamjenika. Funkcionira sve, nije ništa, nisu uskraćeni za ništa? Naravno da funkcionira, osim što ljudi ne dobiju dnevnice. Kad im pripadne po zakonu, kad odredi nešto, ne dobiju dnevnice. Jer to je jedino što ministar može ucjenom postići, to je kriminalno, dakle to je stvar za DORH. Ali ne možete očekivati da DORH to istraži kad su upravo spasili glavu i leđa državnog odvjetnika koje trebalo odletjeti. Na tome neće ona to ništa napraviti. Dakle, ti ljudi su zlostavljeni. I opet se radi, dakle, opet ide na slabije cijene, na one koje smatra slabije od sebe, zato što misli da može, ja mogu više, suzdržavam se, dakle, mogu bi sad naći nekoliko egzemplarnih žrtava i putirati ih u pensiju. To je početak kraja. Ministar je jučer... Dakle, ljudima se ne isplaćuju dnevnice, ali interesantno, za isto vrijeme im se isplaćuje plaća. Dakle, ako su negdje sami, prema tumačenju tog bivšeg ministra, protuzakonito, i onda im se zbog toga ne isplaćuju dnevnice. Onda su protuzakonito u cjelini. Onda bi im trebalo uskratiti i plaću, recimo, kad su me prevozili na konožu. I sad kad su ovdje. Dakle, oni nisu na radnom mjestu. Ajde da vidim tog junaka koji će to napraviti. Dakle, ta cijela ludorija pada, ono, raspada se u param parča, što bi rekli u Srbiji, na prvom koraku. To nema nikakve. Dakle, on će ili bilo tko određivati vrhovnom zapovjedniku, ko će gdje polagati cvijeće. Ili gdje će se prebaciti vrhovnog zapovjednika, će to biti brod, čamac. U isto vrijeme daje na besplatno korištenje borbena sredstva Hrvatske vojske, dakle bez naplate. Ne ulazimo u ovdje, bez naplate. To je šteta za državni proračun 100.000 kuna, ovako isto.